Tatja je brend dizajnerske odjeće za žene iza koje stoji dizajnerica i umjetnica Tatjana Silajdi Perković, koja smatra kako bi žena trebala izgledati upravo kao žena. Trebala bi istaknuti svoju osobnost, ženstvenost i imati svoj stav. Ovaj brend je zapravo artistička ekspresija dizajnerice kroz odjeću kao medij izražavanja. Kako kaže sama dizajnerica, Tatja uvijek ističe stil prilagođen osobnosti, a ne trendove. Iako nema uzore u svijetu mode, poštuje Aleksandra McQueena koji ima istinski artistički pristup, a Vivienne Westwood je zanimljiva jer se uvijek dobro izražavala i nikada nije robovala trendovima. Cijeli moj život je ja bih rekla umjetnost, znači ima par ljudi kroz par razdoblja koji su vrlo jako utjecali na mene, moj rast i razvoj i sad evo nedavno, tako reći prošle godine, sam došla na ideju da to sve objedinim pod jedan naziv u moj brand koji se zove Tatja, jer u stvari, volim reći, to je moja neka artistička ekspresija, odjeća je medij samo. Žena bi trebala izgledati kao žena, istaknuti svoju osobnost, ženstvenost i seksualnost, imati stav, izgledati i osjećati se moćno u odjeći koju nosi, kao u svojoj drugoj koži, i to i izvan okvira i bezvremenska. Radim tako što mi dolazi ideja spontano, znači magija se stvara kad dotaknem olovkom papira, idem metodom old school. Danas ima raznih tehnika, crtanja, tableti, digitalni ti mediji, svašta nešto, ali ja sam evo više za to i volimo karakterizirati taj model koji radim, znači igram se sa sjenama, sa olovkama, sjenčam, kasnije pobojam, tako da mi je zanimljivo kad ta figura na papiru oživi da, zapravo. Stvoriti novi brand posebice modni nije lak posao. Ne bih rekla da je to samo u Hrvatskoj, zapravo i svugdje u svijetu je tako. Jer to je nešto što ili jesi ili nisi. Znači, mislim, ne možeš napraviti brand onako na silu, sad hoćeš nešto napraviti, a nemaš to u sebi, ne znaš kako se izraziti. To ljudi često rade grešku i jako brzo se eksponiraju, naprave neki boom, bam, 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 kroz medije se proreklamiraju i onda potonu za godinu, dvije, ih više nema nigdje. Znači, to je, brand je nešto što se gradi. Brand si ti kao osoba, to je nešto gdje unosiš sebe i ja zapravo o tome nisam niti razmišljala, isto je došlo sve onako spontano. Stvaranje novog brenda Tatja je izrastanje iz donedavnog rada na nosivijoj odjeći koju je promovirala u krugu prijateljica. Uvijek idem na to da stvarno se potrudim da gotov proizvod bude što kvalitetnije izrađen, što kvalitetnijeg materijala, da ne bude to samo sad dizajn od bilo čega da izgleda na fotki lijepo, pa kad je žena obuče nikako ne izgleda, ne osjeća se. Zapravo idem na to da se moje klijentice osjećaju kao u svojoj drugoj koži, da im bude ugodno u tim modelima. Osebujne, ali ugodne i nosive modele uskoro će klijentice moći pronaći u showroomu u kome će se i stvarati novi proizvodi. I kako kaže ova dizajnerica, zajedno će stvoriti novu kožu u kojoj će se osjećati dobro i privlačno.